naravno sa Naftaplina, odnosno kako vole službeno reći gradskoga kupališta ovdje u Poreču. Kao što ne možete vidjeti, iza nas je prekrasan, ako ne i najljepši mogući pogled u Poreču, a to je na sam grad Poreč i na njegovu starogradsku jezgru i rivu. Naravno, javljamo se povodom praznika rada ili nerada, kako kome, 1. maj, kako ćemo reći generalno, a s nama je i gospodin Sergio Pavat, referent za manifestacije, koji će nam i više reći o samoj manifestaciji, odnosno o programu današnjem. Evo, dobar dan svim vašim slušateljima. Kako što vidite, tradicionalno smo se počeli okupljati na gradskom kupalištu tu u Poreču, vrijeme je fenomenalno, vidim da ljudi gerivaju, to je lijepo. I program ide ovako, znači u 11 sati smo počeli sa porečkim delfinima, malo da zagrijemo situaciju, i u 12 nam idu Baredine Saurosi koji će biti sve tamo do oko 2 sata. U 2 sata idemo dalje sa orkestrom Istriano, pa dolazi Teddy Lion i onda na kraju Foam Box Band. I htio sam vam reći da grah će se diliti u podne i Briškula i Trešete isto u podne. Tako da već su prijave za Briškula i Trešete počele, dođite svi, lipo je, možete ih popiti, viki ste blizu, ili kugrete plivajućim, morate i tako i onako. Pozivamo vas, ko svako ilite, vidit ćete da će biti stvarno fenomenalno. Upravo tako, dragi slušogledatelji, a zašto slušogledatelji? Zato jer između ostaloga ne nas da nas možete samo slušati na radiju, nego nas možete pratiti i uživo na Facebooku i upravo na službenoj Facebook stranici od Radio Centar Studio Poreč. Da možemo isto tako komentirati, stvarno ima mase ljudi, malo po malo dolaze iz svih krajeva, iz smještaja hotelskoga, privatnoga, naravno lokalci kao i uvijek, i to može se vidjeti i javna lica, dakle ima ih svakakvih ljudi kao što ima i svakakvoga raznolika problema. A za sada toliko od nas i maestro muzika, jer sad upravo počinje Delfini Dane Svetalo. Gremo naprijed! Dalje smo na Naftaplinu, na gradskom kupalištu, znači, povodom proslave 1. maja, praznika rada, praznika nerada, praznika kada je fažo u prvom planu i sve posljedice u drugome. S nama je gospodin Đuro koji će nam više reći o samom turniru u Briškulama i Trešetama. Što možete reći o Briškulama i Jadi? Prvo nije Đuro, nego je Čuro. Čuro je rekao. Pa evo, mi smo tu na mjestu gdje se svake godine u našem gradskom kupalištu održava turnir u Briškuli i Trešete, naravno povodom praznika rada. Prijave polako stižu, iz osobnog iskustva znam da svi nekako dođu u zadnji čas. Trenutno ih ima 8, to ne znači da će ih biti puno više, jer kažem u zadnji čas se prijavljaju, evo kao što je i Bartol došao sada, jednako. Lani smo čak morali igrati kvalifikacije jer je bilo preko 16 parova, odnosno 32 igrača. Mislim da ćemo tu ove godine isto tako biti negdje približno. To je jedna lijepa
manifestacija, bih rekao, u sklopu manifestacije proslave praznika rada i ljudi vole odigrati našu tradicionalnu brišku trešete, zaraditi onaj najbolji pršut, tako, i zabavljati se i to je biti cijeli priča. Da li kojim slučajem će biti nagrada i za posljednje plasirane, recimo, da se spuste po toboganu u ovaj prazan bazen? Mislim, zima, nije zima, ali za prvi maj je zima. I evo jedan kratak komentar, kako se vama sviđa trenutno današnja atmosfera, situacija na gradskom kupalištu? Pa ja mislim da je ona uobičajena za ovako 11.30. Ljudi ima već dosta, međutim sad će oni malo prikloniti najprije na Fažo, gdje će biti red jedno 100 metara, tako kao uvijek, a nakon toga tu kod Hrasta na te jance, odojke i tako dalje. Ne? Pogotovo ovi Slovenci, to će se napiliti s bicikletama, s rošulama i čime će. Zahvaljujemo se gospodinu Čuru na komentaru i na upoznavanju sa Briškulijadom 361. A mi se uz ugodne zvuke naših porečkih delfina opraštamo do sljedećeg javljanja. Do tada, Feri Maestro, glazbena numera. Slušatelji dragi, gledoslušatelji dragi, Radio Poreč, Studio Poreč o Ljupci, evo nalazimo se i dalje na naftoplinu na gradskom kupalištu, a sa nama je i gospodin, naravno, neizostavni gradonačelnik Loris Peršurić, koji će nam malo više reći o svojim dojmovima vezano za proslavu 1. maja, odnosno praznika rada nerada. Evo, dobar dan svima vama, dobar dan svim slušateljima Radio Centra i želim svima evo danas čestitati još jednom međunarodni praznik rada. Evo, kao svake godine, grad organizira jednu lijepu feštu, jedno lijepo događanje ovdje na gradskom kupalištu, pa ja i ovim putem pozivam sve oni koji već nisu došli ovdje da dođu, da se podruže. Evo, imamo glazbu do 8 sati na večer, a ima tu nešto i za pojesti, popit, pa evo, pozivam sve da nam se dođu podružiti, a između ostalog, evo, vrijeme nam je fantastično. Za Uskrs ste bija dijelija porcije, da li će to biti ovaj put slučaj isto i sa Fažolom? Danas ću dijeliti Fažol, da, kao zadnjih godina, danas ću dijeliti Fažol, pa evo, pozivam sve, neka dođu na besplatni Fažol ovdje na gradskom kupalištu. Evo, dragi slušatelji, što drugo reći nego poslušati riječi prvoga čelnoga čovjeka Poreča, jer kakav ste Poreča ako ne slušate svojega prvoga čovjeka. Toliko za sada od nas i maestro muzika, nova numera. Dragi slušatelji, javljamo vam se i još jedan put sa gradskog kupališta u Poreču na naftoplinu. Sa nama je gospodin Šime Perica iz porečkog SDP-a, koji će nam više reći o jednoj vrlo, vrlo dražesnoj, da tako nazovemo, gesti koji se upravo dešava, a to je dijeljenje karanfila prolaznicima. Što nam možete više reći o tome? Kao i svake godine, naša stranka vodi računa o današnjem danu, 1. maju, prazniku rada. I do sada isto smo svake godine dijelili prolaznicima karanfile kao znak pažnje prema radnicima i osobama koje su
u radno odnosu i oni koji nisu u radno odnosu, da bi, da bi ih podsjetili na dan, taj dan kada je prije 100 i nešto godina u Chicagu dignuo taj ustanak, upravo zbog toga što su radnici bili obespravljeni. Tako, a sada mi kao stranka pokušavamo ući u srž radništva našega koje je dosta obespravljeno, ali nažalost ne možemo nešto jače poduzeti zbog toga što se zna da je u našoj državi druga stranka na vlasti i da oni diktiraju tempo života i radnika i ostali građana. Ovo je ipak 1. maj, praznik, dakle slavljenička jedna svečarska atmosfera. Što možete reći, kako posjetitelji, odnosno prolaznici reagiraju na dijeljenje karanfila? Da li ima razlike između domaćih i stranih po pitanju preuzimanja tog lijepog cvijeća? Nema, nema razlike između domaćih i stranih. Koliko vidim, raspoloženje vrhunsko, pogotovo ovaj nježni spol, ženski dio, i vesele se, zahvaljuju se na našoj gesti koju smo upriličili, i mislim da će to dati među njima jedan lijepi utisak, pogotovo stranci koji vidim da se zahvaljuju. Vjerojatno njihovim zemljama to nije uobičajeno, ali eto, došli su ovdje kod nas gdje su i tu i to doživjeli, da im se pokloni cvijet. Hvala puno i zahvaljujemo se još jednom gospodinu Šime Berici. A mi se i ovog puta odjavljujemo uz glazbenu numeru. Do slušanja. Hvala. Hvala. Hvala puno. Sam mislim da mi gori kao najljepši Teddy Lion Band i nakon toga Fab Dog, cijeli dan zabava. Jedna mala obavijest. Uskoro počinje turnir u Brišku gledatelji, dragi Radio Centar Poreča Ljubci. Evo ovo bi trebalo biti završno javljanje prije podne, a razlog javljanja je zapravo ova gužva koja više liči na dobivanje ulaznica za Rolling Stones kad su bili u Zagrebu, ali zapravo kad vidite takvu jednu scenu, onda znate da se dijeli taj ukusni, predobri, hvaljeni grah prvomajski tu Poreču na gradskom kupalištu na Naftaplinu, gdje se okuplja sve više i više ljudi, što domaćih naravno, što stranih posjetitelja, ali prije svega ljudi dobre volje, ljudi koji su se odazvali svojim prisustvom da uveličaju ovaj dan. Dan praznik rada, dan kada jednostavno radnici trebaju biti u prvom planu. Za sada toliko od nas, dragi slušatelji, ostanite i dalje uz program naš, jer nam u 12 sati slijede vijesti. More, vjetar, delfine.